Zagrebački Britanski trg nedjeljom kao da nekom čarolijom navlači novo ruho, pardon, staro. Tada privuče i neke drugačije posjetitelje, ne samo one kojima je nedjeljom udarna tema ručak. Pa tako ovi tu ne dolaze po krumpir, blitvu ili grincag, već po vezice ili pregršti umjetnosti, bijega u prošlost i drevne priče ili pak po koji gram maštovitijeg druženja ili uživanja u djetinjoj radoznalosti ili uzbudljivoj igri cjenkanja. Naš sugovornik je logičan izbor, vrsni poznavatelj starina, zaljubljenik u iste i lovac na iste. Jura Gašparac nam na početku priča što je za njega Britanac. Sam sajam je prvenstveno jedna izložba kao u nekom muzeju, kao u nekakvoj galeriji, koja svake nedjelje ima drugi postav. Ali dok ste vi u galeriji, dok ste u muzeju, vi stvari koje tamo gledate, onako gledate ih kako bi to bilo lijepo ima doma na zidu, na neki predmet negdje uporabni, ali ne možete ih kupiti. Ali ovdje na Britancu to je izložba s koje možete gotovo sve što vam se svidi ponijeti doma. Da bi se uspjelo pronaći umjetnički vrijedan antikvitet, treba biti pravi nedjeljni ranoranioc i ovdje stići rano ujutro kad trgovci tek vade predmete iz kutija. Za Juru i druge znalce su to čarobni, uzbudljivi, ali korisni trenuci. Na ovom sajmu ima svega, od doista vrijednih stvari do kojekakvih bezvrijednih kopija, na kojima se može lako i vidjeti da nisu davno proizvedene, ili pak kiča nešto starijeg datuma. Pritom, početna zadana cijena ne garantira baš ništa. Predmeti mogu biti vrlo precijenjeni, ali i vrlo podcijenjeni, ukoliko nema dovoljno znanja, a ima jedino želje za brzom kakvom takvom zaradom. Svake nedjelje mene ovdje ljudi na neki način love. Jura, možete nam sugerirati da li ovaj komad iz vremena, da li on vrijedi toliko, možete nam pomoći u cjenkanju, bismo li mi investirali u to, jer antikviteti su i odlična investicija. Jer vi ako kupite u nekom salonu namještaja, neki novi komad namještaja, čim ste izašli van, vi za njega gotovo ne možete dobiti ništa. Ali ako ste kupili antikvitet, vi ste možda dobro uložili. Jednog dana ako vam on dosadi, sa protokom vremena on može vrijediti samo više. Jer cijelo vrijeme pratimo kako se na svjetskim aukcijama dižu cijene antikviteta. Jer danas je ta masovna produkcija i ljudi su više zatrpani time i žele imati nekakvu svoju osobnost, žele imati posebnost. Zanimalo nas je i što je to što starom predmetu daje posebnu umjetničku vrijednost i je li dovoljno da potječe iz određenog doba. Cijenu predmetu najviše daje umjetnička estetska vrijednost. Jel, da vam probam pojednostaviti. Vi danas imate nekakve automobile koji mogu koštati par tisuća eura i imate recimo Maybach koji je se prestao proizvoditi, koji košta nekoliko stotina tisuća eura. Za nekih 100 ili 200 godina. Ovi auti koji su rađeni u velikim serijama neće vrijediti ništa puno više nego što vrijede i danas. Ali ovaj auto iz rijetke serije, on će vrijediti dobro očuvan, izrestauriran, vrijedit će samo više. Tako je sa svim antikvitetima. Stvari koje su bile u minulim stoljećima, skupe, koje je napravio poznati majstor, one imaju samo veću vrijednost. Mas produkcija iz bivših stoljeća je i dalje samo nekakva potrošna roba. Danas u vrijeme globalizacije i sve većeg raslojavanja društva, najsigurnije je ulaganje umjetnine. Vrijednost im raste, ponekad i posve nepredvidivo. Ovi bogati imaju svaki dan sve više i rijetkosti nestaju u njihovim trezorima i stalno postižu sve veće i veće cijene. Isto se desilo sa slikama hrvatskih slikara. Nakon 1991. otkad mi imamo svoju državu, slike Bukovca, Kraljevića, Račića, Medovića, recimo te prve lige našeg slikarstva s početka 20. stoljeća, su doživjeli takav porast cijena da to nije porast cijena za 100%, nego je to i za nekoliko stotina posto je porasla slika, recimo Bukovac, kojeg ste nekad mogli kupiti za nekih 10.000 eura, danas taj isti Bukovac nije ispod 100.000 eura. S našim znalcem i lovcem na vrijedne starine smo naravno i prošetali između štandova i pitali ga što bi nam tog dana preporučio kao dobru investiciju.
pa se tu tako našao vrijedniji i očuvani kredenc od hrastovine iz 1880. a cijena mu je povoljnija od primjerice nekog komada za istu namjenu, ali od iverice iz modernog salona namještaja. Jura je nadalje uočio i lijep mesingano željezni krevet iz druge polovice 19. stoljeća, a što se tiče slika, preporuča radije dokazano talentirane i dobre, pa makar i nedovoljno poznate slikare, koji svoje slike ovdje sami prodaju, negoli razne, navodno vrijedne i stare slike o čijoj vrijednosti ipak ne znamo ništa. Danas su dosta podcijenjeni, ali tko zna kako će pasti kocka njihove budućnosti. I za kraj, jedna zanimljiva pričica iz posljeraća naše metropole, koja dobro oslikava različita poimanja ljepote i umjetnosti, najblaže rečeno. U jednoj vili na Tuškancu ušao je znameniti drug i njegova drugarica. I drugarica i šeste ličke zagleda na zidu sliku gole buržujke. Drugu se ta slika dopala, ali drugarica nešto tako reakcionarno buržujsko ne bi dopustila u svojoj kući. Tu perverziju drugarica je htjela spaliti, ali drug je ipak to u neku svoju priručnu radionu preselio u podrum i ona se s tokom vremena našla iza nekih slika bačena u podrumu, da bi jednog dana njihovi unuci, koji su malo ipak se opismenili tokom vremena, no takav je bio i sistem, mora da je trebalo opismeniti radnike i seljake, i kad su oni malo išli gledat šta ima u toj kući, oni su vidjeli da dolje piše potpis Bukovac. No, i onda se pojavio jedan Jure i onda im jedan Jure objasnio da ta slika koju je baka htjela spaliti, da im možda slika vredi gotovo kao jedan normalan stan u ovome gradu, i tako je ta slika bila prodana za velike novce, uprkos tome što je baka i dalje vrtila glavom.